Dobro, činjenica da će doći najvjerojatnije do tog scenarija, što onda? Što onda? Pa onda sve mogu očekivati. Onda mogu očekivati da odbiju, kad ne poštuju apsolutno niti zakone, niti ustav, niti volju građana, sve mogu očekivati. Mogu očekivati od predsjednika vlade da stavlja nesposobne, mogu očekivati da su nam ministri po zatvorima, mogu očekivati da su nam vladini dužnosnici pod istragama i dalje vladini dužnosnici na užem kabinetima vlade, sve mogu očekivati ovako i državi, ako to mogu očekivati. Pa onda napravimo nakaradu i apsurd od ovakve države. Sve se može očekivati, jel u redu? Nije u redu. Mislim da u konačnici i građani, a i vi mediji, trebate učiniti svoje. I pokazati takvima i sličnima da je ovo pravno, da bi ovo trebala biti pravno uređena država, da se trebaju poštivati zakone. To je na nama i na vama. Eto, to očekujemo od svih nas. Jer ovo što rade nije u redu, nije po zakonu.